stručnog skupa bila je agrarna politika Hrvatske, odnosno sustav poticaja poljoprivrednih proizvođača. Mnogi se slažu kako je potrebna veća kontrola poticaja, ali i razmatranje njene uloge u agrarnom sustavu. Od 2004. do 2011. potpore u poljoprivredi su se dva puta povećale. Znači, one se zaista u suštini povećavaju. Međutim, ako s te strane damo s druge strane rast inputa u poljoprivrednoj proizvodnji, s jedne strane i s druge strane niske cijene poljoprivrednih proizvoda zbog općenito na evropskom i svjetskom tržištu, onda taj učinak potpora zaista nema onakvu stvar koju smo mi očekivali da bi bila. Prema podacima prikupljenim u sedmogodišnjem razdoblju, vrijednost bruto domaće proizvodnje je rasla. Isključivi razlog tomu su, ističe Zmajić, poticaj, a ne stvaranje novonastale vrijednosti. Stoga nama preostaje ništa drugo nego restrukturirati se u našoj poljoprivrednoj proizvodnji, poljoprivrednih proizvođača, da se pod udruživanjem kroz zadruge, kroz klastere, kroz niz drugih oblika udruživanja povećaju svoju primarnu poljoprivrednu proizvodnju, povećaju svoju proizvodnost i na taj način pokušaju biti konkurentni po cijenama na tržištu Europske unije. Upravo je Europska unija ono što nas čeka, za što se dakako treba pripremiti. U Ministarstvu poljoprivrede kažu kako su zato pripremili određene smjernice kako bi poljoprivrednici bili spremni za postpristupno razdoblje. Očekuju nas znatna i financijska sredstva kroz mjere ruralnog razvoja, kroz ostale oblike potpore, EU potpore. I moramo znači, već u ovoj godini ostvariti značajni pomak glede edukacije poljoprivrednih proizvođača kako bi i iduće godine nastavili u smjeru da iduće godine naš poljoprivrednik bude što spremniji za ono što nas očekuje 2014. Pred nama je dosta posla, ali i mogućnosti. Koliko ćemo biti spremni za nove izazove, pokazat će vrijeme. U svakom slučaju, potencijala nam ne nedostaje.